Cijelo ljeto trudili su se na sve moguće načine. Tim Gladiator pokrenuo je sve svoje strukture od najmlađih do onih najstarijih prekaljenih boraca da boks, ali i ostale borilačke vještine približe ljudima, da se maknu iz dvorana i podruma te na otvorenom pokažu što se to kod njih radi. Taj trud prepoznao je Hrvatski boksački savez i dodijelio im je organizaciju četvrtog kola Hrvatske boksačke lige. Drago mi je da imam priliku predstaviti ovaj jedan projekat na otvorenom sportski centar, na otvorenom borilački sportski centar, hrvanje, boks, judo, zaista imamo cijeli spektar, ultimate fight. Trenili smo cijelo ljeto, pripremali se i sada evo četvrto kolo boksačke lige je ispred nas i već se održava zapravo. Cijelu noć smo organizirali, pripremali se, bilo je tu puno poteškoća, ali tim Gladiator je opet nadišao sve i pokazao se kao uspješan tim u organizaciji toga svega i svaka čast mojim kolegama za početak, htio bih čestitati. Nije bilo lako, ovo je nešto novo za nas, neki novi doprinos ovom boksačkom sportu i drago mi je da možemo to, kako bih rekao, oplemeniti još dodatno sa organizacijom ovakvog eventa na otvorenom prepunim jarunom, mislim, ljudi uživaju, peku roštilj, mi se borimo, ali opet jedna pozitivna priča, promocija sporta. Na zagrebačkom jarunu u neposrednoj blizini jezera mogli smo vidjeti 55 mečeva podijeljenih po kategorijama i uzrastima. Odaziv je bio velik, a prijavilo se 148 boksačica i boksača iz 37 različitih klubova od kadeta, juniora pa do senjora. Ono što smo zamijetili je velik odaziv djevojaka koje sve više dolaze na boks. Pa cure su se borile, ovo, kad, nakon dečki, ne znam nakon cura, ali dečki smiju ući u ring, iskreno koliko je bilo dobro i zanimljivo. I zaista svaka čast svima koji su došli iz cijele Hrvatske, Splita, Slavonskog Broda, Osijeka, Rijeke, Pule čak. Zaista cijeli spektar i cijeli zapravo svi klubovi Hrvatske, ne spektar, su pokazali su spektar mogućnosti koji su trenirali dugo, dugo vremena tokom ove korona krize. Svi su želili, ovo je 147 boksača se prijavilo i danas imamo 55 borbi. Ja mislim da je ovo među top 3 najbrojniji kola. Treće kolo isto bilo ovdje, bilo je među top 3. Ovo je sad, znači, dva kola u otvorenom Gladiator Open Gym na Runu među najbrojnijim mečevima Hrvatske boksačke lige u povijesti. Boks je uhvatio svjetla reflektora i sve više dobiva na medijskoj pažnji. Dobro se i kvalitetno radi, a naših boraca možete pronaći po najboljim mečevima diljem svijeta. Tako su proteklog tjedna aktivni bili Hrgović Milas, ali povratnik Mavrović. Pa evo, ja sam ono što sam rekao za Mavrovića, svi su pitali kako će to izgledati. Ja rekao, on će najbolje pokazati, čovjek je pokazao da je spreman za 6 rundi i u tim godinama spremiti se za 6 rundi i ući samo u ring i odraditi na onoj razini, svaka čast, čestitam mu na tome i to je jedna pozitivna stvar za cijeli sport. Žao mi da, recimo, Milas nije dobio puno više pozornosti. Njegov meč je po meni bio top 1, top glavni meč pored Hrgovića i Mavrovića, mislim da je to on trebao biti u prvom planu, ali opet Hrgović ipak ima olimpijsku medalju pa su malo dali neku prednost, ali po meni Milas zaista pokazao pravu boksačku senzaciju, otvorio je cijelu scenu, pripremio zimu, mlađi naraštaj mogu dolaziti u dvorane i očekivati da budu sad poput Milasa, naravno i poput stare kvrge Željka Mavrovića, a tu je i Hrgović, naravno Alen Babić koji silovitom pokazuje da želi biti prvak svega. Tako da evo, to je veliki, veliki plus za sve boksače i ljubitelje boksa. Velike pohvale usmjerene su prema boksačkom klubu Gladiator, koji je ponovno pokazao kako se to radi, a Tomo Kadić, idejni vođa, otkrio je detalje. Kako se radi ovo, znojimo se na otvorenom. Slažemo, radimo punom parom cijelo ljeto, ovdje smo bili praktički 16 sati dnevno, imali smo 2-3 treninga dnevno i radi se punom parom. Imali smo puno kampova, preko 50 djece prošlo sportske kampove. Prezadovoljan sam, mogu reći da je ovaj projekat cijeli uspio, zaživio je i nadam se da će zaživjeti još bolje uz podršku svih građana, ljubitelja sporta, grada i svih segmenata koji su tu bitni da bi mi opstali kao jedan mali klub, izrasli kao, kako bih rekao, da možemo biti neovisni, to je vrlo bitno. Da budemo neovisni, da nemamo poteškoće financija, da nemamo glavobolje, da nam bude struktura puno bolje organizirana, a to smo se pokazali u organizaciji natjecanja, e sad moramo još naći druge segmente da bi mogli to, kako bih rekao, ploditi na sportskim borilištima. Boks ide dalje, savez funkcionira bolje nego ikad. Klubovi su zadovoljni, a borci aktivni. Gdje ćeš bolje kad ovako jedna mala zemlja ima tako široku lepezu pravih boksača? Želje, pozdrav i čestitke, veselimo se 12. mjesecu kada ćemo organizirati prvi turnir
znači, memorialni turnir hrvatskih branitelja Zdravko Žagar Žagi, znači za sve hrvatske branitelje ćemo organizirati memorialni turnir i ovo je zapravo bila priprema za naš tim da mi vidimo da li mi to možemo napraviti, želimo da to bude dobro. Ovo će biti prva godina, probat ćemo u boksačkom centru na Velesemu, to jest tamo je plan da se organizira u velebnom boksačkom centru i želje pozdrave, podržavajte nas, pratite nas, trenirajte gdje god da ste nalazili, gdje god da gledali, uvijek negdje nalazi se boksačka dvorana ili sportski centar, možete trenirati, baviti sportom.